on je ubijen, imao je 27 godina, ali ja mislim da neće biti sahranjen u narednih 100 godina. Bio je neko pun života, uvijek osmijeh na licu, veseli očiju. Čovjek koji je volio svakog bez obzira koje je vjere i nacionalnost, bio je jedan od najomiljenijih osoba u Kasabi. Ispod fontane je pronađena lobanja i doktor je rekao dvije kosti ispod koljenice na kojima postoje tragovi da je neko vježbao stavljati fiksatore. Mnogo priča ima kao i za mnoge koji do sad nisu nađeni. Da je viđen na jednom mjestu, posle druge izjave na drugom mjestu. Međutim, još nikad niko nije tačno preživio to gdje je on ostao zadnji put. Tako da niko ne može ispričati da je ga vidio tu zadnji put, da je ostao. Uvijek su neke dopune. Sada kada sam ga vidio na stol, te posmrtne ostatke isto kao zadnji put kad sam ga vidio u Srebrenici. Teško. Bio je ranjen malo u veliki prst i on je se predao. Gdje je se predao, tu je i nestao u Zapoljima, to mlađići Cerska. On je bio mlad, od mene 6 godina mlađi. Visok, 196, plav, bio lijep kolutak. Oženio se prije na nekoliko mjeseci u Srebrenici. Ovo će danas biti prva ekshumacija i nadam se možda još jedna. Više ne bi trebalo. Treba još neki dijelova, ali nadam se da će biti kompletiran. Znamo da je ubijen, znamo da nije mogao biti mažen, ali taj slučaj fontana, to je van pameti. To je mimo ljudskosti. Koga god upitate, nije nadležan. Koliko njega krivim i tužilaštvo, i sud, i vladu, i sve, niko ne radi ništa.